početka vremena ljudi su vjerovali da je cijeli svemir stvoren od četiri elementa. Vode, zraka, zemlje, vatre. I Nijemci su uvijek vjerovali da se tajna savršenstva krije u jednostavnosti. Pa ako cijeli svemir može biti stvoren od samo četiri elementa, može i pivo. Beks. Vrhunsko njemačko pivo stvoreno od samo četiri sastojka. Beks ist Bier.